Nedavno objavljena vijest o razvodu Dragane Mirković i njenog supruga Tonija Bijelića šokirala je javnost. Nakon 24 godina braka pjevačica odlučila staviti tačku na njihovu zajednicu. U saopštenju koje je izdala, Dragana je otkrila da već duže vrijeme žive odvojene živote, te da Toni već godinu dana nije živio sa njom u njihovom domu. Ovaj neočekivani razvod iznenadio ne samo fanove Dragane Mirković, već sve one koji smatrali njihov brak uzorim primjerom trajne ljubavi i harmonije. Tokom posljednjih 20 godina Dragana je bila sinonim za uspjeh kako na profesionalnom, tako i na privatnom planu, što je dodatno pojačavalo iznenađenje zbog kraha njenog braka. Pjevačica je istakla da već duže vrijeme nije imala blizak odnos sa svojim suprugom, a kako se sada saznaje, odlučila je potražiti stručnu pomoć radi suočavanja sa ovom životnom promjenom. Dragana je odlučila da potraži stručnu pomoć. Za nju je to potpuno normalan korak u ovakvim situacijama. Ne radi se o psihičkim problema, već o potrebi da sve izbaci iz sebe i lakše se nosi s tim. Ona već ranije odlazila kod iste terapeutkinje, smatrajući to važnim za svoju mentalnu higijenu, čak i u situacijama kada su u pitanju poslovne odluke, otkrio je izvor blizak pjevačici. Dodao je i da terapeut preporučio promjenu okruženja kao koristan korak za Draganinu dobrobit. Dragana je bliskim ljudima rekla da bi za nju bilo dobro da se u ovom periodu malo skloni odavde kako bi mogla lijepo da razbistri misli. Promjena okruženja za ovakve stvari može dobro da pomogne, tako da je odlazak u toplije krajeve samo dobar korak. Razvod Dragane Mirković i njen privatan život sada su žiži javnosti. Nadamo se da ovaj stres zbog kraha braka neće dodatno utjecati njen već postojeći zdravstveni problem sa štitnom žljezdom koji je pjevačica ranije povezala sa potisnutim stresnim situacijama iz prošlosti. Simptomi ovog zdravstvenog problema mogu biti izuzetno problematični i utjecati na svakodnevno funkcionisanje, te se nadamo da će Dragana pronaći mir i stabilnost u ovom turbulentnom periodu svog života.